Od prvog pojavljivanja u takmičenju Zvijezde Granda pa sve do finala važila je za favorita publike. O njenoj lepoti mediji pišu već mjesecima unazad, a mnogi je upoređuju sa Severinom Vučković. Kako je strada izgleda iz njenog ugla, ali kako je bilo boriti se punih 9 mjeseci u najprestižnijem takmičenju u regionu, reći će nam Martina Jozinović. Martina, dobro večer, dobro mi je došlo. Hvala vam puno, da bolje vas našla. Kako si? Pa evo, dobro je. Jesu slegli usci nakon takmičenja? Pa iskreno nisam očekivala da će mi ovako biti teško zato što je kraj. Stvarno? Da. Čekaj, ali ti nije mnogo kao pao taj teret, prošao, završao se takmičenje, dogurala si do visokog mesta? Pa jeste, u jednu ruku da, ali u drugu ruku nekako sad nemam onu euforiju, jao šta ću pjevat sljedeći krug, koji ću outfit naći, šta ću, kako ću, ono, neobično mi je, mislim, to je vjerovatno nekih prvih par dana, onda ću se opustiti, idemo na more i tako. A čekaj, mnogi mi sad kažu da takmičenje počinje zapravo kad se Zvijezda Granda završi. Da, mislim, to sam ja rekla u jednom od intervjua. Sad počinje, sad smo mi u stvari dobili priliku ili da pokažemo šta možemo ili šta ne možemo. Mislim da je sad počinje ta prava borba i borba za opstanak, da li će nas publika prihvatiti, kako radimo, naše pjesme. Tako da mislim da smo nekako svi možda još više nervozni sad kad je takmičenje završilo nego u tijeku takmičenja. Čekaj, već pripremaš ono u glavi kao s kim ću da radim pesmu, šta ću da radim sad, u kom pravcu da idem, da li je to pop, folk? Da, pa ne znam koliko smijem da vam otkrijem, ali definitivno spremam nešto. To nije baš klasični pop, jer onako kako sam se ja predstavila u takmičenju, to su pjesme koje ja volim da pjevam, ali ne želim da se publici predstavim s njima. I nadam se da će to moja publika da prihvati i nadam se da će im se svidjeti, ako Bog da, do kraja godine definitivno će nešto izbaciti. Do kraja ove godine? Da. Samo krenemo negdje iz početka. Ti si odrasla u Kaknju, jel' tako? Tako je. Da, sad trenutno živiš u Beču. Da. Koliko već godina si u Beču? Pa sad sam 4,5 godine u Beču. Znači da ti nisam se provela u Kaknju i neki tinejdžerski period, jel' tako? Da. Ono, odrastanje je cijelo bilo u Kaknju i eto nekim spletom okolnosti sam došla u Beč i ne znam, mislim, ne želim ništa toliko javno da govorim, ali možda čak i ne ostanem u Beču ako nešto bude sa karijerom krenulo pravim putem, ali da, odrasla sam u Kaknju i krenula sam na studij u Beču i tako. Kako bilo odrastati u Kaknju, u Bosni? Pa ono, mislim da je to bilo nekako najsigurniji period mog života. Zaista u djetinjstvu sam imala podršku roditelja, imala sam sestru. Nikad ono nisam imala neki osjećaj da mi nešto fali. Tako da bilo je stvarno lijepo i rado se sjetim tih nekih trenutaka iz djetinjstva u Kaknju i da, mislim da mi dosta toga fali sad. Šta ti fali tačno? Da li je to prijateljstvo, druženje, bezbrižnost? Pa mislim da se prava prijateljstva nekako i stvore u tom nekom tinejdžerskom periodu. Tako da mi fale dosta moje drugarice iz Bosne. I fali mi roditelji, fali mi sestra. Ali eto, svi smo nekako otišli svojim putem. Svi su negdje ili u drugim državama ili jednostavno svi su nekako krenuli svojim životom, što je naravno normalno, ali nekako malo tužno. Jesu ti roditelji muzički obrazovani, talentovani? Jesi od njih naslijedila taj talent? Pa naslijedila sam talent od tate koji nije muzički obrazovan, ali je jako talentovan za pjevanje i generalno cijela tatina strana porodice su muzičari, neki su svirači, neki pjevači, ali nikad se niko nije volio toliko eksponirati, odnosno javno se nisu prikazivali. Da, niti se baviti pjevanjem ili ne znam, sviranjem nekog instrumenta, isto kao i moja sestra. Moja sestra je jako dobar pjevač, ali nju da natjerate da dođe ovdje i da otpjeva jednu strofu pjesme nema šanse. Je li ona starija ili mlađa? Starija je. Čime se ona bavi? Ona je završila hortikulturu. Ako znate, to je kao pejzažna arhitektura i nedavno se porodila, živi u Italiji i eto tako. Čestitamo. Hvala puno. Čestitamo. Reci mi, da li si, koju srednju školu završila? Jesi išla u muzičku ili? Ne, pa vidite, to je nekako, kao da mi je ostalo neko kajanje. Mislim, nije strašno, ali sjećam se u osnovnoj školi da mi moja nastavnica muzičkog govorila: Martina, znam da ne sviraš nikakav instrument, ali molim te upiši muzičku školu. Međutim, ja sam završila gimnaziju u Sarajevu i uvijek mi je ostalo, jednostavno voljela bi da sam imala tu neku muzičku podlogu, da bar nešto malo znam da sviram. Mislim, znam ja, ali to ništa nije muzički potkovano, nego onako po sluhu. Tako da jeste, žao mi je što nisam završila muzičku školu, ali uvijek mogu neki instrument naučiti svirati. Jesi mašala od uvijek da budeš na velikoj sceni, da budeš pevačica, da se baviš tim poslom? Od uvijek sam htjela. Do duše, ja sam prvo krenula sa glumom i uvijek sam voljela da tako pred mamom glumim nešto kao neke scene. To je bilo čak i pisanje scenarija, pisala sam pjesme, pjesmice za djecu. Uvijek sam bila tako nekako u tom smjeru sam voljela da idem prema nekoj umjetnosti, da li je to gluma, ples ili pjevanje. Na kraju je naravno pjevanje postalo moja najveća strast. Jesi možda bila deo neke dramske sekcije tokom škole? Da, u Kaknju je godinama bila dramska sekcija, mislim da je i dan danas, koju su vodili čak naši bosansko-hercegovački poznati glumci. I da, bila je i plesna sekcija i uvijek su se održavali neki talent šovi na kojima sam naravno morala da učestvujem i tako da mi je to ostalo, uvijek sam bila takmičarskog duha i zato mi se jako svidjelo i ovo takmičenje. Jesi tamo bila onako zvezda, favorit? Pa jesam. Što ste govorili ljudi kada si bila mala? Kad sam bila mala voljela sam da slušam stranu muziku, odnosno da pjevam stranu muziku. I dan danas volim i uvijek sam željela nekako, to jest mislila sam kao dijete, da će ja biti neka nova Beyoncé ili nešto. Mislim, to je kao i svako dijete, ima neke svoje snove, neke želje. Pa govorili su mi da sam jako talentovana, da ne treba da odustajem od toga, ne treba da mislim da ne mogu da uspijem, da uvijek mogu da pokušam. I to je, mislim, ja sam vjerovala da će doći kad tad trenutak gdje ću ja barem dati sve od sebe da pokušam nešto da napravim. I meni je to dovoljno da ja pokušam, a šta bude još uvijek, šta će biti još uvijek ne znamo, tako da čeka nas neko neizvjesno vrijeme. Dobro, na dobrom si putu. I ja mislim. Da, reci mi kako, odakle odluka da odeš u Beč, da se preseliš i da upišeš nutricionizam? To je jedna malo komplikovanija priča koju ću da pojednostavim. Moja najbolja prijateljica Ana Marija, koja je sa mnom dolazila stalno sad na takmičenje, mi smo završili istu školu u Sarajevu gimnaziju i uvijek smo željeli da idemo negdje u neko inostranstvo, da studiramo, da vidimo kako je to, da li razmjena studenta ili nešto tako. I preko naše profesorice smo odlučile da se prijavimo na fakultetu u Beču i tako smo bile primljene. A kako sam odlučila se za nutricionizam? Pa recimo da je to bila moja neka drugo najveće interesovanje je zdrava prehrana, trening. Mislim, prvenstveno zdrava prehrana i kako mi ishranu možemo da bukvalno promijenimo naš čitavo stanje. I otišla sam, gore sam malo počela da pjevam i onda sam se prijavila na Zvijezde Granda i to je to. I evo nas sada ovdje. Jeste. Recimo, da li si nekada imala problem sa viškom kilograma, pa si možda zbog toga odlučila za bavljenje nutricionizmom ili? Pa nisam nikad imala problem sa viškom kilograma, ali sam definitivno bila jako, mislim, ne želim da kažem, ja sam se smatrala debelom, kao što se većina nas tako smatra, ali nisam bila deblja. I onda mi je to nekako stvaralo jako velik pritisak zašto ja imam takvu sliku o sebi, iako u suštini ja nisam neko ko je gojazan. I tako da sam krenula tim nekim istraživanjem kako da ja budem u formi, ali da ne moram da se, ne znam, odreknem nečega što se zaista volim. I tako je nekako krenula ta moja ljubav prema nutricionizmu. Dolaziš u Beč? Dolazim u Beč i kreće ludilo. I kreće ludilo. Kakav je tamo život? Kako su tamo ljudi? Da li si upoznala, da li ima naših ljudi na tom fakultetu? Bosanaca, Srba? Na mom fakultetu i nema toliko, ali mislim, vjerujem da svi znamo da je Beč treći najveći srpski grad u kojem bukvalno vam možda toliko i nije potreban njemački jezik da biste se sporazumjeli na ulici, zato što svaka treća osoba na ulici zna srpski, odnosno bosanski, odnosno hrvatski. I mislim da je Beč je onako super zato što je multikulturološki grad i mislim možete da vidite, možete da imate puno više prilika nego što nažalost imamo na Balkanu. Ukoliko želite neku poslovnu karijeru, naravno upoznala sam jako puno prijatelja imam u Beču i ostalo mi je Beč zaista u jednom prelepom sjećanju, ali ne znam, vidjet ćemo. Čak i da li si u Beču? U Beču sam, ali ne znam, ja sam nekako totalno u fazonu da se preselim i stvarno želim sad da dam sve od sebe, pa ako treba da se preselim, ja sam spremna i na to. Dobro, sada kreće karijera, kreće neka nova faza u tom životu. Je li fakultet pri kraju? Pa joj, nije još. Koliko još ispitanja? Ja sam studirala hemiju 2 godine u Beču. Dobro. Ali ja sam morala, da bi sebe izdržavala, ja sam morala da radim u isto vrijeme. A hemija je jako zahtjevna i stvarno je potrebno da se 100% posvetite hemiji da bi je uspjela završiti. I onda sam rekla, ja ovo ne mogu. Jer ja sam prvobitno htjela nutricionizam, ali nisam bila upala u spisak primljenih. I onda sam rekla, evo, sad je stvarno prilika da upišem, da upadnem. Ali eto, to je sad znači 2. godina. Aha, ima još 2? Ima još. Još jedna. Još jedna? 3+2. Aha. Dobro, kada si došla s drugaricom u Beč, ste iznajmili neki stan? Živjele smo sa njenom mamom i njenim bratom. A njeni su tamo, dobro. Da, u jednom, pa onako malo većem stanu, ali imali smo svoju sobicu. I tako da smo bila 24 sata sedmično skupa i sad smo se odvojile, ona je sa svojim dečkom, ja sam sama u stanu, ali i dalje se družimo kao da smo, ono, kao i prije. Kada si počela da radiš u Beču? Znam da te tamo jako vole. Pa da, volim ja da radim u Beču. Počela sam prije recimo 3 godine. I počela sam sa svojim gitaristom Dženanom, javila sam mu se na Instagramu i rekla mu da li bi ti, da ti i ja napravimo jedan repertoar pjesama i da krenemo da sviramo. On je rekao može i onda smo kod njega u domu u maloj sobi 3 sa 2 vježbali repertoar i kad smo bili spremni onda smo krenuli i bukvalno smo krenuli kao jako neiskusni, nesigurni, ali naravno iskustvo dolazi vremenom i mislim da sad se samo možemo nasmijati na tako neke naše početke. I ko mi sredio sad taj prvi nastup, prvu svirku, je to bilo po nekim kafićima, restoranima? Da, da, to je bilo u jednom kafiću koji se zove Tesla i sad je jako popularan kafić i da, ja sam došla do njih preko nekih mojih, preko ljudi iz Bosne sam došla do gazde tog lokala u Beču. Čekaj, kako to? To je znači priča za sebe. Od moje druge najbolje prijateljice tata poznaje pjevača koji radi u Beču i rekao mu je za mene i taj pjevač je zvao nekog ko je zvao gazdu. I to je znači bukvalno kao nekih gluhih telefona da igramo, da smo igrali. To je bilo nekih 5-6 ljudi koji su jedni druge zivkali, je imaš pjevačicu, je ja imam pjevačicu, ajde zovi, ajde zovem je i tako došla sam tu. Mislim, to je neka igra slučaja, ja kažem, ali opet mislim da je to bilo suđeno da ja krenim. ti i Dženan počinjete da pevate u kafiću. I kakav je bio utisak taj prvo večer, koliki je honorar bio? Honorar je bio, pa ne mogu da se sjetim, mislim da je 100 eura bio honorar, da. Dobro, to nije malo. Pa dobro, to je, mislim... Je to bilo po 100 evra ili... Po 100 evra, da. I mislim to je nama bilo... Pa to, svako ko počinje u ovom studentima. Da. I onda smo krenuli, mislim, kad sam počela, ja sam bila jako nesigurna. Odnosno neiskusna, nisam znala kako će publika reagovati na mene jer sam totalno nova. Niko me nije poznavao, niti sam ja nekoga poznavala. I ono, na početku sam bila jako zgrčena, nisam smjela nikome da priđem, kako će neko da reaguje, ali vremenom sam se stvarno opustila jer sam shvatila da ljudi samo su tu da se zabave, ko što sam i ja, niko neće da te nikako podlo gleda ako nešto pogriješiš, tako da... Jesi prilazila gostima? Kako ste imali taj stage performance? Pa na početku je to bila gitara i ja, pa nisam baš imala neki običaj da priđem zato što sam mislila da nisam htjela da budem nametljiva nikome dok nisam upoznala te ljude tu, dok se nisam zbližila s tim ljudima i osjetila da stvarno mogu da i da priđem i da sjednem za sto i da svi pjevamo i da se družimo. Mislim, tako je najljepše, tako je najopuštenije i najprirodnije. Čekaj, ili ima tamo nekih kriminalaca koji dolaze uveče, koji slušaju muziku, koji troše pare na žestoka pića? Pa, ne znam, mislim, vjerovatno ima. Ima tačka. Aha, jesi im pevala, jesi znala da su to oni? Pa nisam, iskreno. Nikad nisam imala nezgodnu situaciju sad, neku, mislim naravno bude neka tuča, da se neko posvađa, da se neko napolju potuče, ali nikad nije bilo nekih, sad da osjetiš, ne znam, da je tu neki kriminalac, nešto, ne, mi smo svi tu nekako jednaki bili. A je bila situacija kad si se uplašila nekad? Kada si bacila mikrofon, pobegla? Pa jes bila jedna. Jedna? O čemu ispričaš? A ne mogu. Zašto? Ne mogu. Osim da nešto bilo, kada ćeš da pričaš? A ja razmišljam kako on to zna. Blizarac. Rekla si mi da si u horoskopu devica vaga. Da. Jako si veliki perfekcionista. I znam da si negde i tokom takmičanja uvek imala styling, frizuru, pored Marije Šerifović koja je bila mentor, imala si još jednog profesora, nekako si bila sa svih strana obezbeđena i sigurna kada izađeš na tu binu. Je li tako bilo i kada si počinjala da pevaš u Beču? Ne, apsolutno ne. Ni blizu. Jer ja sam u Beču krenula da pjevam, ja nisam imala nikog, niti sam znala ikog. Ja sam znala svoju prijateljicu Ana Mariju i neke ljude sa fakulteta koji nemaju veze sa tim muzičkim krugom. I tako kad sam krenula bilo je ono, totalno dolaziš u neki novi svijet jer ne znaš ko su ti ljudi tu. Ali moje kolege stvarno su me prihvatile, kolege iz Beča, stvarno su me prihvatile i sa svima sam ostala u jako dobrim odnosima i dan danas. Mogu ih nazvat za bilo šta. Da, a što se tiče Zvijezda Granda, ja stvarno ne znam i to ću da ponavljam 100 puta, ja stvarno ne znam čime sam zaslužila ovako dobre ljude oko sebe. Stvarno sam imala ogromnu podršku, prvo od roditelja, sestri, prijatelja, a onda ljudi koji su tu bili, koji su u stvari bili dio tima koji je radio na meni da bi ostvarila što bolji rezultat. Reci mi, kako je došlo do odluke da dođeš u takmičenje Zvijezde Granda? E pa ovako, taj moj gitarista je uvijek govorio da se ja prijavim. Međutim, ja sam nešto to odgađala iz nekog, ne znam, radna i nisam se osjećala spremnom. I sjećam se da je pretprošle godine bila online prijava i kao zaboravim ja poslati online prijavu i ništa. Rekao, sljedeće godine sad moram. I nije bilo online, nego sam otišla u Sarajevo na audiciju sa svojim bivšim momkom koji me također podržavao. I to je to. Tu sam, uvijek kad je tako, ne sjećam se, taj dan pamtim samo da nisam cijelu noć spavala. Imala si tremu. Ali to nije neki, to je kao neki uzbuđenje moza koji ne prestaje da radi. To mi se desilo na audiciji i na finalu. Cijelu noć nisam spavala. Dobro, to su negdje velike stvari za svako ko počinje. U Sarajevu, kažu da si bila najbolja tog dana na audiciji. Da, to je rekao Saša. Da, da si pokazala kao najveći talent tog dana tamo. I kakav bi bio osjećaj kada ti neko kaže tako lepe reči, a tvoj san je da budeš pevačica? Pa da, Saša tad nije, kad sam ja završila audiciju, nije nikakav poseban komentar dao. Ja se sjećam da je rekao ovako se peva za Zvijezde Granda. I meni je to bilo jao, super, wow, prošla sam ekstra. Ali kad sam došla onda na takmičenje pred žiri i kad je rekao da sam bila najbolja u Sarajevu, onda sam rekla ja ovo stvarno moram da opravdam. To ti je dalo onako samopouzdanje? Da, i dalo mi je motivaciju da opravdam to što je on rekao. Šta si pjevala tada na audiciji? Na audiciji sam pjevala Zlatnik od Tanje Savić. Zlatnik? Da. Ja možda mi otpevaš sad, za mene moje gledalce refren. U godini dan što ode, na izvoru gutlja i vode, jedan zlatnik na oltaru, na meni za ljubav staru, sitnu radost svoje sreće, od starice kupi cveće, ostavio i neku paru, na meni za ljubav staru. Svaka ti čast. Hvala puno. Svaka ti čast, Martina. Tanja Savić, kada je pevala Zlatnik, imala je kratku kosu crnu, kao i ti pre par godina. Da, i to si istražio. Sve sam ja ispratio. Da, imala sam kratku kosu. Ne znam, neki mi je došao hir da se ošišam. Tako mi je došla i za Zvijezde Granda, iskreno. Samo mi je preko noći došla, evo do sutra da se ošišam, evo do sutra na audiciju. I tako je bilo. Tako je možda najbolje. Jeste, tako je najbolje. Jer ja kad krenem da razmišljam, to ide u nedogled. Ne prestajem da razmišljam. Vaga devica, da. Tako je. Reci mi, mnogi ste upoređivali sa Vanom, hrvatskom pevačicom, po nekoj frizuri, ona je samo plava. I sa Severinom ste joj također upoređivali. Jesu ti prijeli ti komentari ili si ipak bilo fazonom ja ću izgraditi svoje ime i... Pa za Vanu definitivno da. Vana je jedan od najjačih vokala na našim prostorima. Za Severinu nekako mi je to, od kako sam mala bila, rođaci su me zvali Severina, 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 tako da mi je to postalo skroz normalno i svakodnevnica. Samo ne želim da izgubim svoj identitet u tom svemu, a mislim da neću. Neću sigurno, vidim da si ti svoja, nekako si mnogo smirena. A to mi kažu dosta da imam neki mir, a u glavi je u stvari... Šta se dešava tebi u glavi trenutno? Kod mene u glavi trenutno nekih milion šta bi moglo biti situacija ako uradim ovo i šta bi moglo biti situacija ako napravim ovo. Ali moram biti jako staložena i promišljena svaku sljedeću odluku da donesem. Što se tiče moje karijere, mislim na to. Tako je, znam da radiš postepeno i evo da se vratimo negdje na to Zvijezde Granda kada si došla ovdje u Srbiju. Kako si oformila svoj tim i koliko je tu ljudi bilo i moram te pitam koliko je to sve negdje koštalo. Znam da su tvoji talenzi bili jako primećeni. Da li se to šilo specijalno za tebe svaki put ili si ih negdje nalazila, kupovala? Pa nije se šilo. Hvala Bogu, sve što sam probala mi je moglo i stajalo, tako da tu sam imala sreću. Imala sam dobru stilisticu, Jelena Nikolaevna i Bojan Petrović. A što se tiče šminke, sve ostalo sam, šminkerku sam našla preko Instagram ili mislim da je bio TikTok. I s njom sam se isto tako zbližila, onako super cura za druženje. A naravno sa Jelenom sam, preko kolega sam došla do Jelene, do profesorice Jelene, koja je, znači, stvarno, samo riječi hvale za tu ženu. Ona je, osim što je vrhunski profesor pjevanja, ona je stvarno jedan pravi prijatelj i mislim da ja tako ne bi mogla da nešto uradim bez da se prvo posavjetujem sa Jelenom i sa Marijom Šerifović. Je li Jelena deo tima Marije Šerifović? Pa ne, Jelena je profesor pjevanja, Marija je pjevačica. Jelena je završila, ja mislim, muzičku pedagogiju i ona je stvarno učena ona je naučena da nauči nekog pravilnoj tehnici, disanju, stage performansu i tako. Koliko je bilo to ulaganje? Doći u Srbiju svaki put, sve to nabaviti, kupiti? Ja to još na papir nisam stavila i ne smijem. Stvarno je bilo puno. Pogotovo sad u posljednjih, ne znam, 3-4 kruga, kad je sve bilo, mislim, znate da se to snima pa emituje, to je sve bilo u mjesec dana nekako sve strpano u tih mjesec dana gdje ja moram da dolazim svaki drugi dan u Beograd pa da se vraćam u Beč da odradim svirku. Pa ponovo Beograd, tako da je bilo jako naporno. E, to mi je zaista drago što je to prošlo. Sad mogu da se odmorim i ne moram da razmišljam da li ću sutra spavat uopšte ili ću spavat 2 sata. Ali to mi onda govori da se cena nastupa povećala. Tako je. Ako se ima toliko primanja da se ode do Beča pa nazad, recimo je sad pevaš po nekim većim njihovim klubovima ili... Pa još uvijek sam u nekom, recimo, lejeru, što bi se reklo. Moram prvo da odradim svirke koje su već dogovorene. A za sve ostalo mislim da ću više da se obratim menadžmentu pa da vidim, jer s obzirom da sam potpisala ugovor, ja sam sad s njima vezana i vidjet ćemo da li ćemo neke svirke koje idu poslije ovoga što je već zakazano, da li idu preko njih i koju ćemo cijenu praviti. Sad imaš nekog menadžera, ili do sad si imala nekog menadžera, ili je to ih se bilo tako preko nekih prijatelja? Pa to je uglavnom bilo preko preporuka ili preko Instagrama. Nismo imali menadžer, pošto mi imamo svoj bend u Beču, nismo imali menadžera, ali ne znam, mislim, sad postoji zaista milion opcija koji se mogu desiti što se tiče mene, što se tiče mog benda, što se tiče moje karijere. Tako da vidjet ćemo... Bend ostaje sa tobom, je li tako? Da, zovi me za pola godine da vidimo šta se desilo. Pa da gledamo ovo zajedno. Hoću. Reci mi, koliko je to skočilo na cena kada si došla u Zvijezde Granda? Skočilo duplo, troduplo? Nekako su svi mediji pisali o tebi. I naši, i bosanski, i hrvatski, i u Beču, i... Pa ne, to ne baš komentarisala. Neću to ne pričaš. Dobro. Da li si imala tremu tokom takmičenja? Da li te Marija savjetovala da pevaš isključivo ono što ona govori? Ili ti je davala prilike da i ti tu daš neki svoj spisak pesama koje bi željela? Pa davala mi je prilike da ja izaberem neke svoje pjesme. Međutim, ja kad joj kažem evo ova pjesma, ona kaže ne može. Pa dobro onda... Ne, nekad je stvarno bolje je poslušati mentora nego sebe. Jer ona stvarno zna... Zato što kao da vidi nešto što ti ne vidiš u sebi. I vidi tu pjesmu da je pokidaš, a ti to ne vidiš dok je ne otpjevaš. Evo, na primjer, ja sam pjevala Štiklu od Severine i bila sam jako skeptična oko te pjesme. Meni je to sad bukvalno omiljeni nastup i omiljena izvedba. Zato što je onako zabavna je, a nije uopšte jednostavna za pjevati i za interpretaciju. I hvala Mariji što mi je preporučila tu pjesmu. Ja sam uvijek birala neke pjesme koje su u mojoj komfort zoni. Što je naravno loše i nemojte to da radite. Dobro, ko je tu još bio s tom u timu da je onako doprinao to nekoj energiji na tim snimanjima ili tačnije na tim probama? Kada nema kamere, kada ste vi tu sami? Pa najviše Jelena, Marija i moja prijateljica Ana Marija. Ali definitivno Jelena je ta koja je sa mnom radila u Beču i koja me savjetovala da jednostavno malo budem opuštenija na sceni. Jer ovako sam jako nekako zgrčena, povučena i ne mogu nikako, kao da mi treba mi vremena da dođem na scenu i da ono samo sve to pustim iz sebe i one su mi jedna i druga pomagale da to ispustim iz sebe, tu neki grč, nešto. I kad si to uspela, pa za koliko kruga? Pa mislim da je bio 4. Da je tad krenulo. Mislim, sad kad gledam sve od početka, kao da je to ono gradacijski. Da polako se otpušta ta neka trema, to nešto što me zadržavalo. Eto, na primjer, prvi krug je bio katastrofa. Ja sam bila pod tolikom euforijom da se ja apsolutno nisam sjećala nastupa. Nakon što sam se vratila sa scene, ja nisam znala šta su oni meni rekli. Ja nisam znala, ja sam samo sjećala kao da je to bio neki san. Ono, ja sanjam Mariju Šerifović, Bosanac mi nešto rekao, ali to je sve nekako nerealno izgledalo. A kasnije je to totalno druga priča. Mislim da je koliko je bitno da vježbamo svoj glas, toliko je bitno da vježbamo, da budemo što opušteniji na sceni, da što više možemo da se zbližimo sa publikom, jer mi nismo tu da samo pokazujemo svoje glasovne sposobnosti, nego da dopremo do svake osobe koja tu stoji i koja je došla da nas sluša i da uživa u našoj muzici. Koliko je to teško? To je jako teško. To je meni teže nego otpjevati najviši ton ili ne znam, neku težu pjesmu na svijetu. U prvom krugu si pevala Kao moja mati, je li tako? Meni je tad bio Bosanac malo skeptičan, da li da da panik, da li da ne da panik. Ali nije on htio dati panik, nego je njemu nešto bilo kao... Ja ne znam, je li on htio dati panik? Pa nešto kao hteo, pa je povukao, pa... Nešto kao melodijski, to je Saša rekao, melodijski nije bilo tačno. Ne znam zašto. I bila sam, toga se sjećam, bila sam malo skeptična poslije šta je Bosancu bilo i jao, rekao sad svaki put kad uđem Bosanac će biti protiv mene. Ali nije, sve, baš je onako super. Kad sam u jednom krugu sam malo bila pala, to je bio, ja mislim, 6. i 4. finale. Ja mislim. I tamo iza scene on je vidio da mi je malo energija pala i došao je do mene, što je ti bio ono? I tako me pitao, nemoj, kažeš da nemoj se skirati, zađi, pjevaj kako treba, pjevaj svoje, nemoj, kaže, ništa tamo ti izmišljati, izaberi što tebi odgovara. Tako da mi je jako drago što je tako bio onako totalno pristupačan. Mislim, svi su oni takvi. To je stvarno nešto što je meni bilo nezamislivo prošle godine, da ću ja moći da sjedim na kafi sa Viki, sa Marijom, sa Anom Bekutom i da će ti ljudi biti oni koji će nas podržavati, davati nam savjete bukvalno iz prve ruke. Ko ti se najviše svidao od svih njih? Od svih, osim Marije, ili? Pa osim Marije, na primjer, da sam si stalno bila u kontaktu. Pa recimo Mili. Mili? Da. Što Mili? Pa ne znam, on mi je nekako uvijek, kad god ja izađem na scenu vidim ovako njegov osmijeh i onda odmah i meni ta neka energija prijeđe i tako da, i imao jako, uvijek sam imala od njegove strane jako lijepe, mislim od svih, ali njegovi komentari su mi ostali u sjećanju i eto tako. Drago mi je da sam mu se dopala i drago mi je da sam se svima dopala, ali svi su podjednako dobri, ali eto, ako moram da biram, izabrat ću Milija. Dobro, bilo je onih situacija, na primjer, kada se dešavaju čarke između njih, pa Marin kandidat protiv, ne znam, Cecinog, ili Ana Bekuta i Snežana, stalno su se negde prepirale, tako se bar nama gledalacima činilo što se zapravo desilo, ne znamo. Ali si imala ti prisustvovala u nekoj situaciji kada si bila u duelu sa nekim? Da se žiri svađao, da si stajala tamo 30 minuta i da nisi znala o čemu se radi? Pa joj, bilo je, ali to nisu bile sad toliko neke ekstremne svađe, ali definitivno, ne znam, jedan je zaslužio. I moj je zaslužio 6, i moj kandidat je zaslužio 6 glasova, i moj kandidat je zaslužio 6 glasova. Ali mislim da je to sve nekako normalno. Mislim, super da se svi oni bore za svakog svog kandidata. Samo što je tamo jako vruće i meni sve što je tad na pameti je Bože, što će se da se unesvistim. A oni se svađaju. Dobro, a kad se završi takmičenje, što prvo uradiš? Dobro se najedim. Pošto uglavnom na takmičenju svi dođu, moja podrška, i onda kad završi takmičenje ja se presvučem i odemo na neki ručak i onda možda malo izađemo negdje u neku kafanu i to je to. Onda idemo kući i spremamo se za drugi krug. Jesi imala prilike da od Beograda izađeš? Nisam izlazila sad, znaš šta, još uvijek ne poznajem toliko Beograd. Pa evo da te pitam ako imaš nešto da mi preporučiš. Izlazila sam na neka ovako klasična, tamo Skadarlija. Skadarlija, da. Nismo bili tamo na splavu, Beton hala i tako, tu smo izlazili. Nismo, u pravi noćni izlazak još uvijek nisam toliko doživjela u Beogradu. Da. Ja isti imala neke rituale pre takmičenja, da ne znam, nosiš crveni konac, da... molitvu neku ili nešto? Pa nisam imala takve rituale, ali definitivno sam imala vježbe da se smirim i kao neka meditacija i možda neka molitva. Da, to sam imala, a ne znam da nosim crveni konac ili neki beč koji mi donosi sreću, u to stvarno ne vjerujem. Jel veruješ u horoskop, u gledanju u šolju, na primjer? Jesi nekada išla kod nekoga da ti gleda u karte? U šolju su mi gledali, ali kad sam bila dijete. Ali u horoskop, mislim, vjerujem u astrologiju, sad u horoskop, ne znam, nekako mislim da je ipak moja sudbina u mojim rukama, a ne u nekoj karti koja će mi reći da ću se udati iduće godine ili roditi 6 djece. Tako je, tako je. Pitam te to jer mnogi pevači, na primjer, idu kod astrologa da vide kada da izbaci album, kad je pravo vreme za pesmu ili tako nešto. Znam za to. Je bi uradila to možda? Pa sad za sad ne. Sad za sad ne. Dobro, iz Kaknja i Jamal Gila, ako se ne varam, jesi ga možda kontaktirala, jesi pitala za neki savjet ili se možda poznajete? Pa evo baš igrom slučaja, poslije trećeg kruga smo izašli u neku, ne mogu da se sjetim, bio je neki klub. Jamal Gil je tamo bio i zaustavio me i pohvalio me i rekao je samo da guram naprijed, da budem svoja. I sad u finalu me podržao. On je jako dobar prijatelj moje sestre, pošto su oni generacijski bliži. I tako da ga znam od kako sam bila jako mala. I da ono... znam i njegove roditelje, svi smo nekako tu u Kaknju, poznajemo jedni drugi, svi se družimo. Ali Amar je stvarno... Poznaješ još nekoga sa estrade, kako se čini estrada ovdje kod nas? Pa poznajem, evo baš smo spomenuli, poznajem Zoranu, mislim, nekad se ovako čujem sa Zoranom i čula sam se sa Zorijom. Dosta mi se ljudi iskreno javilo, što je meni, baš me iznenadilo, jer to je neki znak da me prihvataju i stvarno mi je drago zbog toga. Ali da, nadam se da će se uspjeti sklopiti neka prijateljstva, možda neki ljubavi. I ljubavi. Malo pre si bi rekla, evo kad smo kod ljubavi. Na audiciji u Sarajevu je bio tvoj bivši dečko. Je li to dečko koji je bio u prvom krugu u backstage-u? Jeste. Znači više niste zajedno? Ne. Mi smo, znate kako je to bilo nezgodno? Mi smo tu bili, taj dan, to je bila srijeda, ja mislim, kad se snimalo takmičenje. Mi se vratimo četvrtak u Beč i petak raskinemo. A emisija se emituje za 2 mjeseca. Katastrofa. I onda su svi mislili, i dan danas mislili da ja imam momka i da sam se ja udala jer se pričalo o svadbi, jer možda sam zaručena ili nešto, ali ne, mi više nismo skupa. Koliko ste bili zajedno? 2,5 godine. Pa dobro, to nije baš mali period. Ne. I zbog čega ste raskinuli, je li to bio taj teret? Pa nije bio teret, nije bio teret. Samo ću reći da nije moja krivica. Jel bi nekada oprostila prevaru? Ne, više ne. Jeste dešavalo nekada prevare partnera? Branim se šutnjom. Dobro, predosećam se. Dobro, reci mi, da li je sad možda teško naći idealnu osobu za život i za partnerstvo, s obzirom da si ti, evo sad već poznata i sad si negdje u hajpu, svi pišu o tebi, pogotovo jer se desilo veliko finale i ostavila si jako veliki pečat u Zvijezdama Granda, jako si lepa, jako si zgodna, jako si talentovana i da li je sad možda teško pronaći partnera idealno koji će ti biti stvarno podrška i kome ćeš verovati? Ja mislim da jeste. Da je jako teško uskladiti sve to jer nažalost mnogi muškarci ne žele da podrže svoje djevojke u takvom poslu. Zbog čega? Da li se plaše možda da će oni biti zapostavljeni? Pa ja mislim da je to nekako naš mentalitet. Da... ne znam, ja ne želim sad da ispadne bezobrazno, ali kao da ženi nije mjesto na estradi. Mislim, imam osjećaj da tako muškarci razmišljaju. Sad, da li se varam ili ne, ja vjerujem da postoji stvarno dobrih momaka, osoba koji su super, ali ne znam, uvijek kažem ono što zračneš, to privlačiš i kad se žališ na sve partnere koje si imao, ti se u stvari žališ sam na sebe, jer ti ih biraš. Da. Jer postoji milion drugih osoba koji su predobre za tebe, a ti ih ignorišiš. Tako da stvarno ne želim da kažem da su svi katastrofa, da je teško naći nekoga, ali definitivno ako želiš neku karijeru, možda nemaš ni vremena da se tome i posvetiš. Znači, tvom partneru nije imponovalo to što si ti sad na javnoj sceni i što se od tebi piše? Ne, njemu je bilo super. Njemu je bilo super? Njemu je bilo super što bi ja... Mi smo imali neke druge... nesuglasice. A šta mora da se desi? Kao što sam malo pre rekao, i sama si svesna svog fizičkog izgleda. Šta mora da se desi da bi te partner prevario? Šta je to što možda ne štima? Šta je to što? Što ne štima u tom odnosu. Vodiš računa o izgledu, studentci, zarađuješ sama, boriš se za svoj život, za svoj put. Prevara nije krivica osobe koja je prevarena. A zbog čega dolazi do prevara? Zbog tog nezadovoljstva između? Ne, ja mislim da dolazi do prevare zbog nezadovoljstva osobe koja vara samim sa sobom, a ne zbog nezadovoljstva u vezi. Jer ako si nezadovoljan u vezi, ti možeš da raskineš i da kažeš čao, a ne da ostaješ godinama u toj vezi, a da ovamo radiš što ti se čefni. I kakav je osjećaj kada saznaš da osoba sa kojom deliš taj emotivan odnos te prevarila? Pa super. Oslobodiš se? Ne, mislim svi znamo kakav je to osjećaj, svi znamo kako je, hvala Bogu ne svi, ali svi znamo da je to grozan osjećaj i da to nikom ne bi poželjela. I samo želim da ljudi, da budemo iskreni i to je to. Jesi ti ljubomorna? Pa iskreno nisam. Nisam. Znaš šta, nisam ja imala toliko ni... Sve veze koje sam imala su bile poprilično stabilne, nije bilo nikakvih posebnih svađa, jer sam skroz normalna super cura i tako. Ja bi nekad namislila nekom na primjer paparaco neki. Šalim se, ne stvarno, imala sam poprilično funkcionalne veze, nije bilo nikakvih toksičnih situacija, ni s moje, ni sa strane mog partnera, ali mislim da nisam ljubomorna. Dok me stvarno ne iznerviraš i ne napraviš razlog da budem ljubomorna. Aha, pa dobro. I evo recimo posljednja tema za kraj je estetska hirurgija, negde svesni smo svi toga vremena u kom živimo, da na sceni negde to postalo potrebno, ako mogu tako da se izrazim. Barem to neko bockanje, botoksi, kako se to već kaže. Jesi ti pristalica toga i jesi radila nešto na sebi? Radila sam usne, gornju sam usnu radila, koju planiram da razgradim pa da ponovo uradim. Ne, to mi je skroz okej, mislim, ali sve sa nekim ukusom, iskreno. Jer koliko god ljudi govorili sad ono, joj, nemoj slušati druge ljude, šta ti pričaju. Nekad je potrebno malo da čisto da se povučeš, da shvatiš ako ti neko bliži kaže da je to previše, onda je to stvarno previše. Ali ono, nemam nikakav problem s tim. Grudi nisi radila? Ne. I kako imaš mišljenje o Dari Bubamari koja ima petice? Super. Super. Dobro. Reci mi da li bi neku tetovažu radila, možda već imaš neku tetovažu? Ne imam tetovažu, ali evo isto. Imam osjećaj da će me prevrnuti, a samo sutra kažem odo da se tetoviram. Stvarno želim, dugo želim, ali nisam dobila još uvijek dovoljno jaku želju da kažem odo sutra da se istetoviram. Dobro. Martina, hvala ti puno na ovom iskrenom i otvorenom razgovoru. Hvala vama na pozivu. Jedva čekam da čujem pesmu i da čujem šta nam to pripremaš. I ja isto. Pa se družimo onda i tim povodom. Družimo se. Hvala vam puno. Hvala tebi.